Novi Fordov model Fiesta na tržište dolazi uz elegantan eksterijer te ergonomski interijer. Uz to, nova Fiesta nudi višestruke mogućnosti personalizacije. Tako je u ponudi inačica Mood ili Mood Plus, zatim Groove i na kraju Lounge. Nova Fiesta opremljena je više puta nagrađivanim, veoma efikasnim EcoBoost motorima, koje karakterizira iznimno mala potrošnja goriva. Osim toga, Fiesta ima najsofisticiraniji raspon tehnologija pomoći vozaču i mogućnosti povezivanja. Cijena nove Ford Fieste ide već od 991 kunu mjesečno, bez učešća, bez troškova obrade, uz 5 godina jamstva. Kako u Fordu ističu, ovo je najbolja ponuda ikad koja se realizirala u suradnji s OTP leasingom. Tako je nova Ford Fiesta dostupna uz povoljnije uvjete financiranja putem operativnog leasinga na rok od 60 mjeseci, bez učešća i bez troškova obrade. Ono što ovu ponudu čini posebnom na tržištu je činjenica kako je mjesečna rata fiksna u eurima kroz cijeli period leasinga koji traje 60 mjeseci, a uz 0% učešća i bez troškova obrade. Dodatna mogućnost je da kupci mogu, ako žele, smanjiti svoju ratu učešćem. Još jedna od dodatnih opcija je otkup vozila po unapred dogovorenoj fiksnoj cijeni. Navedeni uvjeti odnose se na 15.000 km godišnje, odnosno 75.000 km kroz 5 godina, a tu je i petogodišnje Ford jamstvo koje osigurava bezbrižnost i podršku nakon kupnje vozila.